I odjednom vidite više, i noću i pri slabom osvjetljenju. Nove Zeiss dioptrijske naočalne leće sa iScription tehnologijom osiguravaju jasan i oštar vid i u najtežim uvjetima. Vaša percepcija boja i kontrasta biti će znatno poboljšana. Jedina certificirana iScription optika u Hrvatskoj. Optika Centar u Flanatičkoj 19 u Puli. Vidi bolje, živi bolje uz Zeiss naočalne leće optike Centar.